Ispred nas su Željko Tokić i Vlado Marušić. Obojica su veliki prijatelji, ratni suborci, pripadnici udruge razvojačenih branitelja Županije Zapadno-Hercegovačke. Pretpostavljate, vjerujemo kuda će ići naš razgovor, ali njihove odgovore sigurno ne znate i dosta će biti zanimljivi. Stoga predlažemo u nastavku da poslušate što nam Željko i Vlado imaju reći na naša brojna pitanja. Gospodine Marušić, za početak možete li nam reći nekoliko riječi o zadnjim aktivnostima udruge razvojačenih branitelja HVO-a Županije Zapadno-Hercegovačke? Dobar dan. Proteklih godinu dana od kad je se pojavila ta takozvana korona u svijetu, mi smo rad naše udruge uprikladili tim mjerama koje su nametnute narodu i našim braniteljima. Dakle, više smo se bazirali na rješavanje egzistencijalnih, socijalnih i zdravstvenih pitanja naših članova. Pa smo u tom smislu pomagali našim braniteljima da apliciraju na određene adrese poput Federalnog ministarstva branitelja u Sarajevu, Ministarstva hrvatskih branitelja Županije Zapadno-Hercegovačke i Vlade Republike Hrvatske, točnije Ureda za Hrvate izvan RH, gdje smo pomogli našim braniteljima da apliciraju kako bi dobili jednokratne pomoći, kredite za stambeno zbrinjavanje, kako bi dobili mogućnost liječenja, troškove sahrana i tako dalje. I možemo se pohvaliti da je dobar dio naših članova ostvario ta prava od navedenih organa. Gospodine Tokiću, za početak možete li nam se vi malo predstaviti, reći nekoliko riječi o sebi. Od kada ste član udruge razvojačenih branitelja HVO-a ŽZH i jeste li zadovoljni dinamikom rješavanja pitanja razvojačenih branitelja HVO-a bez ikakvih trajnih prava iz rata u Županiji Zapadno-Hercegovačkoj pa i u Federaciji Bosne i Hercegovine? Dobar dan, ja sam Željko Tokić, član udruge razvojačenih branitelja bez ikakvih primanja sam od 2013. godine. Što se tiče rješavanja pitanja nas razvojačenih istinskih branitelja, nisam zadovoljan. Jer ovo je, odužilo je se prema nama je se odužilo previše i puno stvari smo zakinuti. Evo, ja sam otac petero djece i morao sam otići na privremeni rad u Njemačku, već sam 4,5 godine gore, ali nikad nisam pomislio da ću morati krenuti put Njemačke, ali eto, prilikom okolnosti i ovakve situacije kakva je u našoj državi, bio sam prisiljen da krenem gore. A evo sad je Igor, situacija kako je, sad sam trenutno na Arbisantu, primao nešto, to je 60% kao neke pomoći, ali to je ni blizu onog što... Da li je potrebno nakon ovoliko godina da dođe do ovakve stvari? Pa sigurno da nije potrebno, ja nisam nikad mogao sanjati da ću ja morati i bilo koji moj suborac da krene put Njemačke, Austrije, zapadnih zemalja, ali nažalost imamo takvu kako imamo političku elitu da smo prisiljeni da moramo ići. Ok, vraćamo se na ta pitanja. Da pitamo ponovno gospodina Marušića, jeste li upratili izmjene zakona u mirovinsko-invalidskom osiguranju u Federaciji BiH kojim se ispravlja diskriminacija prema mnogim razvojačenim braniteljima u Federaciji BiH, kojim se izmjenjuje zakon iz 2018. godine, znači vezano za promjenu koeficijenta sa 0,5, sada se taj koeficijent pomiče na 1, odnosno dvostruki ratnim putnim stažom. Ne samo da sam upoznat, već sam ja praktično i teoretski sudjelovao u izradi zakona o mirovinsko-invalidskom osiguranju, gdje se poklopio dan donošenja zakona o pravima razvojačenih branitelja
federaciji gdje je uvedena takozvana egzistencijalna nagrada i upravo te izmjene zakona o miopiju gdje su diskriminirali mnoge razvojačene branitelje u federaciji kada su smanjili koeficijent sa 1 na 0,5, što u prijevodu znači da oni branitelji koji su dotada mogli u mirovinu otići sa 12 godina mirovinskog staža, nadoda se dvojski ratni staž 8 godina i 57 godina života, su otišli da bi nakon 2018. godine to ukinuli na jednostavski ratni staž, tako da to više braniteljima nije vrijedilo, iako su imali iste uvjete kao i njihove kolege, čak i žene koji su otišli u mirovinu. Dakle, sada, prije nekoliko dana je Zastupnički dom Federacije Bosne i Hercegovine izvršio izmjene, kao govore oni da su ispunili obećanje pokojnog Salke Bukvarevića, premda smo mi razvojačeni branitelji i tog dana u parlamentu žustro negodovali protiv tih izmjena, jer ne mogu se branitelji diskriminirati, jedni dobiju, jedni ne dobiju. I sad su oni konačno to ispravili, da vraćaju opet vojski staž, što opet u prijevodu znači onaj branitelj koji ima 57-58 godina života i 33 godine radnog staža uplaćenog, na doda 8 ili 7 godina da ide u punu mirovinu, ili onaj branitelj od 12 do 20. Međutim, ostaje potpuno nejasno da li se vraća baš ta odredba koja ima ukupno plaćenog 12 godina radnog staža i 8 godina tog dvojskog ratnog, da će dobiti mirovinu. Pošto su oni u prethodnom zakonu uvjetovali, rekli da branitelj ako želi mirovinu mora imati 15 godina uplaćenog staža osiguranja i plus ostalo 3 godine rata, da nadomiri 20 godina sa 57 godina života. E sad, nismo načisto da li su vratili baš one iste odredbe kakve su vrijedile 2018. ili su samo vratili taj dvojski ratni staž. U principu, mi se s time slažemo, ispravljena diskriminacija ogromnog broja branitelja, ali opet smo dužni napomenuti što se ljudi, branitelji, opet bune, poput, recimo, Željka Tokića i mlađih branitelja armije Bosne i Hercegovine, što ćemo mi koji smo mlađi od 57, ljudi imaju 50 godina, pa on će za 7 godina biti praktično ruševina od čovjeka ili mrtav čovjek. Dakle, opet dolazimo na ono naše gdje smo mi tražili da se prizna braniteljski dodatak svim braniteljima bez obzira na godine života, biro, primanja i tako dalje. Opet dolazimo na to. I to je bilo jedino ispravno, mi od toga, dakle, nadustajemo da se svim braniteljima, neovisno godine, biro i tako dalje, priznaju prava iz rata na braniteljski dodatak, ne na takozvanu egzistencijalnu novčanu nagradu. Vraćamo se na jedno od prethodnih pitanja za obojicu sada. Recite mi, koga smatrate najodgovornijim za izuzetno loš položaj razvojačenih branitelja, općenito iz svih branitelja, ali i za masovan egzodus naših mladih kao i njihovih obitelji u zemlje EU i ostalih država? Evo, ja ću na to pitanje odgovoriti. Dakle, ima više njih koje istinski razvojačeni branitelji čine odgovornim za izuzetno loš položaj branitelja bez ikakvih prava i naših mladih, za egzodus i tako dalje. Broj 1. Najodgovornije su bešćutne političke elite u Bosni i Hercegovini, Federacije Bosne i Hercegovine, njenim županijama, općinama i gradovima. A to su poglavito stranke SDA i HDZ Bosne i Hercegovine. Oni u kontinuitetu vladaju od završetka rata do dana današnjega. Oni su donijeli niz zakona diskriminirajući po branitelje, opet poglavito njih, i na sve druge slojeve društva, čime su pogodovali svojim bližnjima, rodbini, prijateljima, kumovima, gdje su ih pozapošljavali u javne institucije bilo gdje, gdje su mogli oni imati svog utjecaja, a vjerujte da su pustili svoju šapu, te odgovorne osobe, i u mjesnim zajednicama, pa čak i u kulturno-umjetničkim društvama. Dakle, oni su najodgovorniji. Broj 2. Odgovorni su također naši generali, naši zapovjednici, ratni, koji su se uhljebili, riješili svoje statuse, da su pritom zaboravili svoje dojučerašnje kolege, suborce, koji su im omogućili te činove, jer oni nikada ne mogli dobiti činove bez vojnika, bez bojovnika, na prvoj crti bojišnice. I malo je njih, stvarno čast izuzecima, od generala, zapovjednika, koji se sjetili svojih suboraca i rekli, pa ljudi, nije ovo pošteno što se radi našim ljudima, našim braniteljima, koji nemaju šta jest, koji žive na rubu materijalne, duhovne oskudice. I to nek ide njima na čast i na dušu. Treća kategorija koja je isto odgovorna, to su branitelji koji su riješili svoje statuse, a poslije rata su se formirali su poslije rata takozvane krovne, temeljne i reprezentativne udruge koje nikakav zakon o pravima branitelja ne poznaje.
i oni su kroz te udruge rješavali poglavito svoje statuse i statuse svojih prijatelja, kumova i rodbine koji su eventualno bili u ratu, da bi pritom zaboravili na svoje opet kolege suborce, nisu ih podržali u njihovim prosvjedima na graničnim prijelazima ispred institucija zakonodavne izvršne vlasti. Četvrta kategorija koju također činim odgovornu su također razvojačeni branitelji bez ikakvih prava iz rata, koji su sjedili kući i smijali se meni i njemu, Tokiću i tisućama drugih branitelja dok smo prosvjedovali, lili krv, znoj i suze pred institucijama zakonodavne izvršne vlasti i gdje su nam se smijali i rekli šta ćete vi dobiti, da bi konačno kad je usvojena ta takozvana egzistencijalna naknada prvi pohrlili općine, gradove i uzeli svoja prava i znate što su još licemjeri rekli? Rekli su mi bi to svakako dobili. I to neka njima služi na čast. E to su za nas odgovorni, odgovorne osobe. Međutim, kao peta kategorija dužni smo napomenuti i pojedine naše duhovne oce, naše svećenike. To smo dužni reći. Oni su bili dužni s oltara reći, propovijedati evanđelje ili živu Božju riječ. A živa Božja riječ je istina. Trebali su reći istinu s oltara. Kako nije pošteno što se radi našim braniteljima na graničnim prijelazima i po cestama gdje ih se lema, gdje ih se degeneči, gdje ih se maltretira, gdje ih se šikanira. Oni su bili to dužni reći. Opet, čast izuzecima, bilo je njih nekoliko koji su s oltara to rekli, ali ostali su šutjeli. Zašto su šutjeli? To opet neka služi njima na čast. Dakle, to su te kategorije koje su dovele do toga da je u jednom kompletu jada u kojem se nalaze branitelji i hrvatski narod dovede do egzodusa i do očaja branitelja u federaciji. Gospodine Tokiću, imate li što ono? Evo, ja se slažem s Vladom, Vlado je sve rekao opširno, jer zajedno smo to prošli i ovo što je rekao na kraju za razvojačenje branitelje. I kad smo sišli u Sarajevo i bilo je svi su govorili ićemo, besplatan je bio prijevoz, kad su čuli gdje se ide, jednostavno se uplaši, ne znam koga se boje, nisu se bojali 21. 22. čega se imaš bojati, samo drago Boga se treba bojati i istinu govoriti i za istinu se boriti. Evo što je rekao Vlado, sve znači u čitavom državi, i omladinu, i penzionere, i razvojačene branitelje, ali istinske branitelje, ja ne govorim o onima. Ja sad čitam neki podatak, ne znam, nija 200.000 ovog. Mi smo jednu smjenu mogli napraviti na kupreškom liniji za par ljudi i sad jednom se pojavilo, čovječe daj da to jedno riješimo. Bili mogli vi desetinu sad njih zbrojiti da odluči se ponovno postrojiti kao neka, znači tih 91. 92. godine, bili mogli jednu desetinu toga prebrojati? Što je sad napisano, znači vezano za 200 i nešto tisuća koliko ih se vodi. Ma šta ćeš prebrojati, pa ja čitam u HVO 2331 sa visoko nagrađenim činovima. Nas toliko da je bilo. Mi bi osvojili gori iznad Brkovića sebi zatvor, ne treba na Hrvatska vojska. Šta Kina broj? I Sjeverna Koreja su ponosni. Ma ništa, nula naspram nas u HVO. Nažalost, to je istina, ali istinu smo rekli govor, nećemo lagati. Tako je. Mislite li da imate snage se opet ujediniti, nešto pokrenuti, zajednički napraviti? Pa sigurno da ima, samo treba dobra volja. Ja ovim putem poručujem razvojačenim braniteljima koji sjede kod kuće, evo što je Vlada ispričala već dok smo mi krvarili, oni su sjedili i kaže, to se rješava. Ja im i sad poručujem, nemojte, ako ste sredili, nek ste vi sredili, ali dajte i nama potporu da i svi ostali dobiju ono što zaslužuju. Nije bitno na godine, na radi ili čovjek ne radi. Mi smo to zaslužili. Ako mi nismo zaslužili, onda ne znam ko je. Kao predsjednik udruge razvojačeni branitelja Županije Zapadno-Hercegovačke, da li ste poduzeli odgovarajuće pravne korake u ispravci diskriminacije prema velikom broju razvojačenih branitelja koji ne mogu ostvariti pravo i na takozvanu egzistencijalnu novčanu naknadu, kako je vi često nazivate? Pa, svi koji prate mene, moj život, moje djelovanje, znaju kako sam napisao na desetine tekstova baš na tu temu. Dakle, 2018. u parlamentu je usvojen zakon o pravima razvojačenih branitelja, a možda ni godinu dana nakon toga zakon o dopunskim pravima razvojačenih branitelja u Županiji, gdje se donesu dva zakona, ja bih ih nazvao zakon koji je donijela nas je prostitutka majka.
i to taj zakon je donela prisutka majka u federalnom parlamentu. A isti takav zakon su kopile te prostitutke majke, donesen je u županiji Zapadno-Hercegovačkoj kao zakon o opskim pravima. A zanimljivo da to kopile ima dva oca, SDA i HDZ Bosne i Hercegovine. To je zanimljivo da jedno dijete ima dva oca. I taj SDA i HDZ donijeli su taj diskriminirajući zakon, te diskriminirajuće zakone protivustavne, nakaradne, gdje su diskriminirali ogroman broj razvojačnih branitelja u federaciji. Po osnovu godina, po osnovu biroa, po osnovu primanja, po osnovu sudjelovanja u ratu, po osnovu prebivališta. I ja sam u tom smislu, kako ste me pitali, poduzeo pravne korake odgovarajuće. Odgovarajući pravni koraci su da se piše na određene adrese, da se ispravi diskriminacija ogromnog broja razvojačnih branitelja. A pravni koraci sljedeći. Možete pisati, dakle, samo 4 osobe, a to su Fadil Lomalić, premijer, Jelka Miličević, zamjenica premijera, Marinko Čavara, predsjednik i Milan Dunović, predsjednik. Dakle, te 4 osobe mogu tražiti izmjene Ustava ako su one diskriminirajuće. Vjerujte mi da sam ja napisao u ime udruge razvojačeni branitelja na adrese sve 4 osobe i još mi niko nije odgovorio na te adrese, a to je, dakle, 4 godine od toga. Oprostite, nije 4 godine, već godinu dana, ove 2018. ima godinu, možda jače, da sam ja napisao te dopise njima, da oni poduzmu korak i da se to mijenja. Niko mi nije se udostojio odgovoriti pismeno na te dopise. Znači, oni vam još u ovih godinu dana niste udostojili odgovoriti? Ne. Možete li još jedan put imena njihova? Znači, Fadil Novalić, Jelka Miličević, Marinko Čavara i Milan Dunović, neka znaju branitelji ko ne želi raspravljati o izmjenama ovog diskriminirajućeg zakona. S druge strane, dobio sam informaciju kako izmjene svakog zakona može tražiti trećina zastupnika u svakom domu parlamenta. Dakle, može u zastupničkom domu, domu naroda, pa sam u tom smislu već pripremio korake da lobiram kod trećine zastupnika, od čini se 98 i 57 u zastupničkom domu naroda, da trećina zastupnika poduzme korake i eto im prilike da malo operu ljagu sa svojih imena, jer ja sam dosta puta te zastupnike nazvao kao izdajnike branitelja i stojim danas pri tom. Biće izdajnici branitelja sve do onog trenutka dok ne izmjene diskriminirajuće odrede. Evo, ja smo Željko Tokić, dva člana udruge, on je mlađi od mene. Ti si godište? 72. A ja sam 61. Znači 9 godina je praktično oni 11, je li tako? Ja. Razlika u godinama, dakle, ja sam mogao dobiti ekstenzicijalnu nakladu, on nije. A mi smo praktično proveli svo vrijeme u borbenim postrojbama. Po kom osnovu, po kom zakonu, po kojoj međunarodnoj konvenciji ja mogu dobiti tu takozvanu ekstenzicijalnu nakladu, on ne može. Znači, oni znaju da krše Ustav, zakon, sve međunarodne konvencije, a oni su donijeli takve zakone. I mi smo to njima rekli. Ali šta vrijedi kad oni ne poduzimaju te korake da se to mijenja? Hoćemo li opet na cestu ići? Kako ići na cestu kad smo rekli da naši branitelji su toliko demoralizirani, uništeni, ubijeni u dušu, utučeni, da sjede kući utučeni, sjede u kući, dosta je napustilo ognjišta, dosta i nema šta jesti, dosta je obojilo teško, dosta je života njihovu. Prema tome, doćemo mi do kraja završnog ovog ekspozea, izlaganja, što mi konačno predlažemo našim braniteljima i svi nezadovoljni ljudi u federaciji da učine, da se konačno maknu ove bešćutne političke elite koje nemaju srca ni duše. To je notvarno govorim. Evo, upravo smo sad došli do tog pitanja. Znači, sad pitanje za obojicu. Što možete poručiti na kraju vašim članovima, kao i svim drugim razvojačenim braniteljima pripadnika HVO-a, pa i razvojačenim braniteljima armije BiH, bez ikakvih trajnih primanja i prava iz rata, kako bi se konačno riješio njihov status, jer nemaju mnogo vremena zbog biološkog sata i ostalih nevolja koje ih svakodnevno more? To će Vlado, ja ću im samo poručiti onu pjesmu od Marka Perkovića, Ne bojte se. Ne bojte se, a Vlada će dovršiti sve opširno. Nakon svih ovih godina borbe od 2013. inače cijelog mog života, shvatio sam konačno jednu stvar. Da bi se izvršila promjena ključna u nekoj državi, nekom društvu, pa čak i u mjesnoj zajednici, nije način pobiti neke ljude. Ko što su ljudi predlagali nakon završetka Domovinskog rata, ajmo i Vlado pobiti. Međutim, ja sam katolik, vjernik,
i nikad nisam moje srce moglo podnijeti da pobijemo krivce za lošu sudbinu hrvatskog naroda. Ja predlažem nešto sasvim drugo, a to je demokratskim mirnim putom da svi, ama baš svi, staro i mlado, branitelji, umirovljenici, nezaposleni, socijalno ugroženi, majke, da svi iziđemo na izbore, da ne apstiniramo od izbora i da damo glas političkoj opciji, a koja mora biti sljedeća. Evo vam političke opcije za koje se ja zalažem i za koje ću živjeti i nadam se i umrijeti. Politička opcija u kojoj nikakav član ne može biti čovjek koji je bio član Saveza komunista ili njegov potomak. Čovjek koji nije bio aktivan ni u kakvoj političkoj stranci, u federaciji, ni u Bosni i Hercegovini, ni u mjesnoj zajednici. Čovjek koji neće nikad prodati dušu vragu svome. Čovjek koji nikad neće izdati kršćanska domoljubna načela. Sad ćete se vi upitati, pa Vlado, gdje je ta stranka? Gdje postoji ta stranka? Ja vam govorim ovo. Ukoliko bude jer ima mogućnost, ja, Vlado, sa nekim ljudima, osnova takvu opciju, takva opcija će se roditi. I to će biti završni čin, odnosno završni ekser u čavao ovih bešćutnih političkih elita, konačno u Bosni i Hercegovini. Vjerujte mi, neće hvaliti. Imam ponude iz Bosne i Hercegovine, od armije Bosne i Hercegovine, da preuzme ja stranku braniteljsku koja bi bila multietička. Ja u principu nemam ništa protiv multietičkih udruga, protiv multietičkih stranaka, protiv armije Bosne i Hercegovine, ali ja sam ljudi Hrvat. Moja politička opcija mora biti sa hrvatskim predznakom. Ukoliko osnovim takvu političku opciju s hrvatskim predznakom, ja ću normalno surađivati sa sličnim opcijama iz muslimanskog naroda, ali samo s jednim ciljem, ne da se mrzimo, već da zajedno surađujemo da pobijedimo Gamad. To je Gamad najveća, počeo u srpskom narodu, hrvatskom i muslimanskom. To je Gamad koja ne da ljudima disati, ne da im živjeti, ne da im pričati, koji su uveli mjere protiv sviju nas, koji nas iseljavaju, koji nas muče, koji se bogate na krvi, na leđima jednika ljudi, na Željka Tokića, oca Petra djece koji je bio prinuđen ići u Njemačku, pored ove ljepote, ove rijeke ovdje. Mogao je lovit ribu da mu je neko omogućio, Željko, daći ti poticaj pa lovi ribu. Uzgajaj ribu. Ali oni to ne daju. A zašto ne daju? Ne daju iz razloga jer ukoliko čovjek dobije svoja sredstva od kojih može živjeti, neće za njih glasovati. I stoga njima paše ovo stanje da ih neko moli, da neko kleči za njima i moli. Ali tvrdim vam, približava se parlamentarna godina, 2022. Ja ću, koliko mognem sa svoje strane, pokušat osnovati političku opciju, to im javno govorim. I svi koji žele se priključiti ovom projektu, ne Vladi Marušću, već projektu skidanja Gamadi s vlasti, da mi se priključe, ako žele. I ovim putem pozivam sve ljude, mogu se odmah javiti na naše telefone koji su dostupni, mene Željka Tokića, da nam daju sugestije, prijedloge, koga u stranku baciti, koga staviti u rukovodstvo, da krenemo tom sazivu. Hvala vam lijepo. Nadamo se da će vaši glasovi doprijeti do osoba do koga treba. Ja se nadam u dragog Boga i u pravdu da će moje dočekati. Hvala vam lijepo još jednom. Hvala i vama. Hvala vam.